evo, početak je sezone, stvarno mislim da smo svi čekali nakon prošle teške sezone i za mene je naporno ljeta sa reprezentacijom ujedno, evo, stvarno mi je drago da počinje. Prva dva tjedna smo odrali sa Barišom dok Kris nije došao još u Hrvatsku. Bariša nam se stvarno dobro spremio kondicijski i onda smo kasnije kad je Kris došao digli smo to na njegovu razinu. Znači, nastojat ćemo da ove godine igramo drugačijim stilom koji je za nas ipak malo drugačiji nego što smo igrali inače, ali dobro, ovaj, totalno ekipa je nova. Ostali smo naš četiri od prošle godine, plus što je Bariša četiri mlada momka koja se tek moraju dokazati sa nama starijima i sa kvalitetnim pojačanjima koje smo doveli. Tako da mislim da i nadam se jednoj uspješnoj i dobroj sezoni, kako za nas, tako i za klub, i nadam se da ćemo dobro gurati u oba ligi i u hrvatskom prvenstvu imamo najviše ciljeva, a to je osvajanje prvenstva i kup. Mislim, to je najveći hrvatski derbi, to svi mi znamo. Puno je tu nepoznanica, pogotovo s naše strane. Što se tiče nas, mislim da smo zadovoljni sa kvalitetno odrađenim pripremnim i prijelaznim periodom. Cilj je bio ovo ljeto zadržati okosnicu momčadi od prošle sezone i u najvećem dijelu smo tu i uspjeli. I zadržali smo veći dio onoga što smo htjeli i doveli smo ovaj kvalitetno pojačanje. Tako da mislim da imamo jako dobru momčad, pripreme smo odradili isto na kvalitetan način. I očekivanja za sljedeću sezonu su da napravimo iskorak u odnosu na prošlu godinu, a to bi bilo u ABA ligi da budemo među osam i u Hrvatskoj ligi da budemo prvaci i osvojimo kup. You know, not losing our attitude. You know, we're going to be a team that plays tough. We're going to be strong. We're going to be competitive. Every single rep, every single play, all season long. As far as Friday goes, you know, obviously we're playing a very good team. You know, a team that won the Croatian league last year, had an incredible ABA league season. We know how talented they are. We know how well coached they are. And we're really looking forward to accepting the challenge and starting the year off on the right foot. So we know we're going to have to be at our best tomorrow for 40 minutes. We know we're going to have to play tied together and really communicate at a high level defensively. And again, most importantly for us, it's all about the growth and the development and to continue to stay on the same path that we know it's going to take to win this season.